svečana akademija se održati 17. listopada u hotelu Europa, gdje je pozvan veliki broj gostiju, kako iz zemlje, tako i iz inozemstva. Naša osnovna intencija je da 17. listopada obilježavamo 100 godina organiziranog javnog zdravstva u Bosni i Hercegovini. Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine kao krovna javnozdravstvena ustanova želi obilježiti 100 godina od prve bakteriološke stanice koja je osnovana i u tih 100 godina, praktično jedno stoljeće, smo doista prebrodili mnoge stvari i mi danas baštenimo upravo nasljedujemo sve ono što je dobro, ali i loše u našem zdravstvenom sustavu. Rad u javnog zdravstva je duboko povezan ne samo medicinski za jednog pacijenta, već za cijelo stanovništvo i on uključuje između ostalog i društveno-političku situaciju gdje se moramo postići opći konsenzus ukoliko želimo unaprijediti neka važna pitanja od javnog zdravstva, kao što su pitanja prehrane, pitanja imunizacije, pitanja zaraznih bolesti, razgovor o samim konceptima razvoja zdravstvenog sustava, kontrole hrane, pića, predmeta opće uporabe, svega onoga što zapravo utječe na značajan način na naše živote, a što smo možda malo u razdoblju pandemije i zanemarili, s obzirom da smo bili fokusirani na rješavanje izazova pandemije. Imunizacija primarno djece, ali obvezni program imunizacije, kao sada imunizacija protiv humanog papiloma virusa koju uvodimo u Federaciji Bosne i Hercegovine, je nešto na što smo mi jako fokusirani i čemu smo jako posvećeni. Prije svega što se radi o najučinkovitijoj mjeri sprečavanja zaraznih bolesti, s jedne strane. S druge strane, radi se o mjeri koja je posve povjerena Zavodu za javno zdravstvo, a vrlo je interdisciplinarna jer uključuje i veliki broj zdravstvenih radnika na samom terenu. Mi do sada imamo dobre rezultate, naravno da nismo nikada zadovoljni, mi želimo još više i još kvalitetnije. No, imamo sreću da u Bosni i Hercegovini imamo tradiciju cijepljenja s jedne strane, s druge strane imamo kvalitetna cjepiva, dostupna i besplatna, koja uvijek uspijemo osigurati na ovome vrlo hektičnom tržištu svjetskom lijekova. I u konačnici postoji raspoloženje velikog broja stanovništva prema ovoj jednoj provjerenoj mjeri, što možemo i povijesno dokazati. S druge strane, izazovi kao i u životu se uvijek novi javljaju, mi ih rješavamo i vjerujemo da ćemo u narednim godinama upravo u ovom postpandemijskom razdoblju osnažiti imunizaciju kao važan element borbe protiv zaraznih bolesti. Programom obvezne imunizacije je obuhvaćeno 10 antigena, s tim da sada uvodimo 11. HPV koji za sada je preporučeni, nije obvezni i vidit ćemo kakvi će biti inicijalni rezultati prema tome. No, mi nećemo stati samo na tome. Smatramo da uvođenje imunizacije protiv pneumokoka je jedno vrlo važno, osobito za dječju populaciju i populaciju iznad 65 godina. Tako da se nadamo da ćemo do tada uspjeti osigurati i sredstva, ali i sve programe koje treba pripremiti za takvo jedno široko uvođenje imunizacije u Federaciju Bosne i Hercegovine. Nadamo se da ćemo u budućnosti, to je moj, da kažem, i cilj, zapošljavati mlade liječnike, jer ako nove mlade stručnjake uvučemo u javno zdravstvo, možemo očekivati da će biti napredak u idućih 10, 15 i više godina.